Posljedna skupina, lijepo je vidjeti za kraj sezone 8 štafeta iz 8 klubova, odnosno iz 4 kluba, neki imaju 2 štafete poput Slavonije, Agrama, Zagreba, Dinamo ima u onoj prvoj skupini, kao i Karlovac. Ujvari Čeh, Merali, Čukman, Kovačić, Miranović, Cik, Lukas, Ivašković, Jakobović. Vidjet ćemo ko će prvi predati. Ovdje je ovako vizualno dobro stoji Slavonija, Luka Jakobović, ali Čukman je ovdje u stazi 3. On ima najkraći put ovdje do treće staze i Vašković je u stazi 7. I mijenja, da vidimo, mijenja Agram. Agram jedan mijenja, mijenja Dinamo i Slavonija zajedno pa Zagreb. Promijenio je i Nedeljković, evo ne, Stipol 5 i 4 put 400. Evo ide sada tamo Zagram, jedan Niko Kožul, 800 metara trčao danas, evo ga na 4x400, a tamo drugo, treće, četvrto, peto mjesto, nesmiljena borba. Tamo Ravić, Kladner, Agram 2 i Slavonija, a Kožul ovdje hita, a čeka ga Jako Vuković, to je pobjednik na 200 i 400. Jako Vuković, evo ide. Ide Mira Jambrešić, lošija nešto izmjena, Ravić i Jambrešić, to su srednje progaši, Jambrešić trča 5000 metara, a igrom slučaja iza njega je, evo, njegov prijatelj Ivan Vojnović, koji oni to redovito rješavaju, međutim Vojnović je danas trčao stipul, Jambrešić 5000 metara i vidjet ćemo može li se nešto slično desiti u posljednjih 50 metara kada se otprilike odlučuje finiš između ove dvojice sjajnih trkača, još uvijek juniora, stoje oni njihovi rezultati na 1000 metara među 10 najboljih u Evropi, a ovdje Vuković ide i pojačava, Vojnović drugi, Jambrešić treći, tamo Agram 2 na 4. mjestu, Slavonija na 5. i sada posljednju izmjenu ide Mateo Ružić. Mateo Ružić ovdje, Vojnović i Jambrešić sada ide Vineka protiv posljednje izmjene Zagreba, a to je Mateo Pavlov koji trča 800 metara. Videka bi možda i mogao stići Pavlova koji je umorio se, kako i sam rekao, na onih 2.18, međutim oni trčaju često prepone, a Videka trča 800 danas. Tako da ćemo vidjeti, Videka je nešto smanjio, a tamo Agram ima veliku prednost i Agram će ovdje, čini se, doći prvi do cilja, oni imaju i prvaci su Hrvatske, imaju rezultat na 3.50, vidjet ćemo sada 3.20, 3.11, 10 je rezultat sezone bio za Agram, 3.11, sada na 3.19 je bilo dovoljno za veliku pobjedu, a Vidjeka se probio na drugom mjestu za Dinamo, Zagreb treći, ovdje borba Agram 2, četvrti, Slavonija peta, stiže Karlovac, evo nakon proskoka, evo Andreja Belčića na 4x400, Pirić više bojac, evo Motka Vis, evo i 4x400, imamo još štafetu Slavonije, evo i njima pljesak, čini se da je to Slavonija 2, Ivan Paravac, jel, ili Dominik Spajić, to su tu trkači, evo